Prije dvije godine, nažalost, problemi se nisu promijenili, dalje su ostali isti i dalje mi živimo u smradu koji je trebala proizvoditi. Nekad ste nam govorili da ćete zarađivati na tom otpadu, danas ste sretni ukoliko možete prodati, konkretno zadnje je bilo platiti 30 eura po toni. Na marketing, na propagandu, uvjeravajući građane Rijeke, građane Primorsko-goranske županije, ali pokušavate i nas, građane Viškova, da ništa ne smrdi, da je sve u redu, da je ovaj centar najmoderniji. U atmosferi nije lako živjeti u takvim uvjetima i ovo definitivno utječe na naše zdravlje.